Dobar vam večer, poštovani gledatelji, u još jednom podcastu Bitno.net-a. Naša večerašnja tema je osnovno školsko obrazovanje djece, a naš gost je jedan vrlo zanimljiv učitelj, Ivan Bazina. Ivan, je dobrodošao. Dobar večer i hvala na poziv. Pa evo, za početak pitanje, kako si se uopće odlučio za poziv učitelja razredne nastave? Ne, većinom tim zanimanjem možemo reći dominiraju žene, a ti si kao jedan evo, muškarac odlučio se za to stvarno vrijedno i važno danas zanimanje. Pa slažem se, u velikoj većini su žene i ja sam, dok sam studirao na fakultetu, bio sam, ajmo reći, usamljen među tim, među djevojkama. Samo smo, ja i još dvoje kolega mi je bilo s menom na godini. Pa evo, odlučio sam se za taj poziv zbog toga što sam imao ja učitelja. U razrednoj nastavi mi je bio muškarac i vrlo ga se onako, rado ga se sjećam. Imam jako lijepe uspomene na njega. Isto tako, ja inače dolazim iz Sinja. Imamo jednog aktivnog učitelja, Filipa Ratkovića, kojega ovim putem pozdravljam. I on radi isto tako jako lijepe stvari s djecom. Ima razno razne, ne znam, napravio kamp za djecu, poligone, svašta tako. Evo, u prirodi, onako, sve to povezano s nekim izvođačima. I to me se jako dojmilo. I odlučio sam se za taj poziv i jako sam sretan što sam krenuo tim putem. Dobro, tebe u tom pozivu jednim dijelom formirala i salezijanska duhovnost, ne? Koliko ti je ta duhovnost salezijanska utjecala kasnije na tvom radu sa djecom i shvaćanju uopće cijelog tog procesa? Pa svakako, negdje na trećoj godini fakulteta sam upoznao salezijance. Zadnju godinu fakulteta sam i živio kod njih u oratoriju i stvarno mogu reći i ovo sve dobre stvari koje sam naučio na fakultetu. Nekako kod salezijanaca sam još produbio, proširio. Ja kažem, dobio sam tu njihovu karizmu gdje vi imate stvarno duboke pedagoške stvari. Možete naučiti od njih, ne znam, primjerice, riječ na uho, odvesti dječaka sa strane ili djevojčicu, reći im nešto na uho, a ne osramotiti pred svima, pa do prisutnosti, poznate salezijanske prisutnosti gdje ste uvijek među djecom, gdje nekako ste cijelo vrijeme, onako stavit ću pod navodnike, trošite vrijeme za njih. Znači, ništa nije organizirano, ali se troši vrijeme i djeca to osjete. Djeca osjete tu ljubav, tu privrženost, da ste vi tu zbog njih, a ne zbog nekih svojih interesa. I evo, ja kažem, salezijancu mi jedna ruka, a škola Lotršak, osnovna škola, mi je nekako druga ruka i jako sam sretan što na tim krilima putujem kroz svoj poziv, kroz svoj rad i veselim se svakom novom radnom danu. Evo, dosta se govori o utjecaju različite tehnologije, pogotovo društvenih mreža, na djecu danas. Znamo da praktički djeca već od ranih razreda osnovne škole sudjeluju na društvenim mrežama, koriste razno razne tehnologije. Koliko je to utjecalo na odgoj djece danas u odnosu možda na ono vrijeme kad si ti bio sam u osnovnoj školi? Pa definitivno mislim da nove tehnologije imaju veliki utjecaj, ali evo i ovo vrijeme korona krize i nastava na daljinu koju smo imali, nekako bistri pojmovi, jer smo vidjeli u sve te blagodati moderne tehnologije. Nikad ne smijemo zaboraviti da su to samo nastavna sredstva, nastavna pomagala i da nitko i ništa ne može zamijeniti čovjeka, živu osobu. Na poseban način mogu reći kad pričamo o segmentu i učiteljstva, učitelja, jer djeca upijaju živu osobu. Vi ste ispred njih, jednostavno oni vas doživljavaju sa vašim vrlinama i sa manama, tako da kroz ovu korona krizu smo vrijeme vidjeli koliko je stvarno bitna ta nastava u školi i ovo je nama sve samo bilo pomoć neka za, mislim, nastava na daljinu nije bila toliko loše organizirana, nekako se to u relativno kratkom vremenu se i dobro realiziralo, ali djeca su nakon, ja mogu pričati o svojoj djeci, o svojim učenicima, oni su već nakon nekih mjesec dana, čuo sam se s njima redovno na svakodnevno su non stop pitali učitelju kad ćemo se vratiti u školu, njima nedostaje ta emocija, zajedništvo, te neke naše igre, taj jedan naš mali svijet koji imate unutar razreda. Evo. Pa koliko mi uopće, recimo, jednom djetetu u ranim razredima osnovne škole moguće zadržati to koncentraciju dok prate preko samog ekrana nastavu? Pa ovako, mislim da iz generacije u generaciju, što se tiče pitanja koncentracije, imamo sve, ajmo reći, lošiju i lošiju situaciju. Ja sam prije dvije godine imao trećaše, sada sam dobio svoj prvi razred. Sam preuzeo i mogu reći da moji učenici prije dvije godine da su nekako puno
puno više mogli održati tu koncentraciju. Znali su sami raditi, onako u tišini čitati lektire, dok vidim sad kod mojih prvašića da je koncentracija im je jako, jako brzo gube koncentraciju, a da ne pričamo o problemu grafomotorike gdje stvarno vi, posebno kod dječaka, morate inzistirati na urednosti, na vježbanju pisanja, čitanja. A to sve u jednom dijelu možemo reći što su te nove tehnologije uzele maha, gdje oni na svakodnevnoj bazi od malena imaju te ekrane ispred sebe i dolazi do te hiperpažnje, gdje on jednostavno, njima je pažnja podijeljena, ispred njih uvijek dolaze neke gotove slike, gotove stvari. Nije kao kad čitate knjigu, vidite polako, trebate biti skoncentrirani. Evo, to stvarno sve je veći problem. Da, recimo kad se govorilo o reformi obrazovanja, pogotovo za vrijeme ministrice Divjak, kao ono, glavno se govorilo uvođenje tableta, to će uvesti neku revoluciju. Pa evo, po ovome što ti govoriš, čini se da i to pusto uvođenje tableta možda i nije toliko dobra ideja. Ne znam kako se tebi čini. Pa opet ću ponoviti, to je nastavno sredstvo, nastavno pomagalo koje nama može pomoći u nastavi da je mi onako učinimo možda zanimljivijom, kreativnijom, ali opet se vraćamo na onaj fundament gdje djetetu stvarno treba taj jedan živi odnos, gdje djete treba raditi od malena, učiti se čitati, učiti se, ne znam, ja nastojim sad, učimo neko novo slovo, da mi učenici vježbaju tu grafomotorku, ja im u pozadini pustim neku klasičnu glazbu, Beethovena, što njih umiruje, ne možete vjerovati. Njih je 17 dječaka, jako su živi, ali ja kad njima pustim tako neku klasičnu glazbu, ja baš vidim koliko to njima treba. Oni jesu i bučni i živi, ali vole imati ti nekih pola sata za sebe da su, i ništa me ne pitaju. Mene to iz sata u sat me oduševljava koliko su oni to dobro prihvatili. Evo, još jedno obilježje osim ovih tehnologija današnjeg svijeta je što se stvari vrlo brzo mijenjaju. I sad jedno dijete koje upisuje danas osnovnu školu ima 7 godina, kad on dođe na tržište ili ona na tržište rada, pa već za 15 godine pitanje je uopće koliko će zanimanja postati, koja neće postati, koliko će uopće sjediti promijenjen za 15 godina. Kako uopće onda u takvom, ajmo reći, izmjenjivom svijetu gdje uopće ne znamo šta će biti za 15 godina odgajati? Pa evo, mislim da je to jako teško pitanje, da bi se već na našim fakultetima trebali pozabaviti s tim pitanjem, kao što ti rekao, kako će izgledati naš svijet za 10-15 godina, kako pripremiti tu djecu. Jako je teško. Puno je to upitnika i evo, ne mogu sad dati neki onako konačan odgovor. Evo, stvarno je. Da, evo, jedan od primjera koji često ovako navodi se uspješnih, govori se recimo o skandinavskim zemljama, kako oni uglavnom imaju te modele učenja više kroz igru, manje domaćih zadaća, pa ispita je manje isto, pa je više nekog neformalnog, čini mi se, odnosa. Taj se pristup dosta hvali, govori se kao da je to jedan od ponajboljih pristupa. Sad ne znam da li je, da li nije, ali koliko misliš da bi jedan takav pristup više odgovarao našoj djeci ili bi možda ne bi odgovarao? Pa dobro, definitivno trebamo uvijek gledati da su to dvije različite kulture, skandinavska kultura i naša kultura, ali ono što je što možemo učiti od Skandinavaca, evo konkretno kad se spomenuo Finsku, 1990. godine u Finskoj je bila velika recesija. Njima je sve onako. Oni su doslovno doživjeli jedan reset i kada su krenuli od 1990. najviše su ulagali u obrazovanje i postigli su to da su nekih 10, 12 do 15 godina prestigli SAD i Veliku Britaniju nekim rezultatima, ne znam, PISA testovi gdje su oni prestigli ove dvije vodeće zemlje, a to vam je sve što su oni reformirali su taj sustav. Primjerice, imaju najveća ulaganja u obrazovanje, ali opet te su zemlje, znamo, ekonomski puno bogatije od Hrvatske i tu vam dolazi to pitanje da njihovi učitelji po plaćama su u rangu doktora, u rangu odvjetnika i iz ove naše perspektive jako je to teško pratiti. Jako se puno ulaže u obrazovanje, imaju vrhunske materijalne uvjete za rad u školama, imaju onako zgrade, igrališta, to je dovedeno do nekoga, samo reći, savršenstva što se tiče Finske. A je li možda naš obrazovni sustav previše opterećen možda ono tim ocjenjivanjima, stalim ocjenjivanjima? Meni se, ja se sjećam kad sam išao u školu, uvijek je ono, svaki tjedan je bila neka frka, neki je ispit, neko je ispitivanje.
često su djeca dolazila onako s popriličnim grčem u školu upravo zbog toga. Pa da, te skandinavske zemlje su upravo, one su uveli su kao njihova razredna nastava, traje osnovna škola traje 9 razreda. Od 1. do 6. razreda nema ocjenjivanja i to vodi kao u nas jedan učitelj razredne nastave. Ali ipak on ima pomoć, ne znam, ima pomoć još jednog učitelja za glazbenu kulturu, imaš jednog možda pomoć učitelja za tjelesnu i zdravstvenu kulturu, dok vi kod nas, evo, vi pogledajte neke manje područne škole gdje vi imate da jedan učitelj ima kombiniranu nastavu, ima dva razreda, to je jako teško raditi, jako je teško evo, toliko uložiti neke energije, kreativnosti. Vi radite po različitim nastavnim planovima i programima u dva razreda, po novome, po različitim gikovima, izvedbenim programima. Tako da jesu, daleko su te zemlje otišle i u smislu, kad pričamo, njih prati ih to, ajmo reći, ta ekonomija, bogatstvo, socijalna davanja države, gdje jednostavno mi nismo trenutno na takvoj razini. A isto tako, kako su visoke plaće učitelja u Finskoj, jako je teško upisati taj fakultet. Primjerice, vi znači, kod njih položite zahtjevnu državnu maturu, imate prijemni ispit i nakon toga još imate dodatni razgovor zašto se vi uopće odlučili za biti učitelj ili nastavnik i onda, ne znam, od vas se zahtijevaju jako dobre govorne vještine, da pokažete negdje svoju kreativnost, volite li još nešto raditi izvan škole, neke projekte i sve to skupa vas tek onda dovodi do upisivanja na fakultet. Pa vi imate za jedan smjer po 20.000 srednjoškolaca se prijavi za upis na te fakultet. To dovoljno govori da je to jedna od najpoželjnijih stvari u skandinavskim zemljama. Da, kod nas se to često čini mi se učiteljsko ili profesorsko zanimanje. Ono, ljudi kažu pa radi 5 sati dnevno i onda još ima slobodan vikend i onda još ima toliko, ne znam koliko, neradnih dana. Kažu pa šta će im uopće i veća plaća. Pa da li je to stvarno toliko istina da učitelj radi 5 sati dnevno i onda je miran? Da, pa nije, to nije istina. To su ovako neki, ne znam kako bih uopće nazvao, ne znam, kad kažu da učitelji imaju 3 mjeseca preko ljeta, ne znam kojih 3 mjeseca, mi iz škole otiđemo 27. Vratimo se u školu 25.8. imamo već neka interna stručna usavršavanja unutar naše škole, tako da evo, tijekom ljeta imamo mjesec dana. Dobro, imamo te zimske praznike i uskršnje, ali učitelji jako puno rade nakon nastave. Ja konkretno kad dođem doma imam jako puno te prije bila papirologija, sada sređivanje e-dnevnika, pripremanje za sutra za nastavu, još ako želite neke projekte dodatne, provod koje mi radimo unutar škole, suradnja s roditeljima i tako. Ja stvarno neka znam biti od 7 sati ujutro do 6 popodne u školi. Da, evo, to smo zapravo, koliko radiš izvan nastave, vidjeli ovim filmovima na YouTube-u, si napravio kanal Učitelj Ivan, na kojem si stavio određene vježbe, aktivnosti. To si sad u ovo vrijeme korona krize stavio, to jest lockdowna. Pa evo, kako si uopće došao na ideju da staviš ta videa na internet? Pa ono što smo i malo prije pričali, mene je ta dogodila se korona. Ja sam otišao, inače sam iz Sinja, otišao sam dolje i dogodio se taj nesretni potres u Zagrebu i mene to onako negdje u dubini moga bića, mene to stvarno pogodilo. Htio sam biti blizu nekako tim svojim učenicima, svi su me zvali, djeca su stvarno doživjela veliki stres, veliki šok. Htio sam im biti blizu na način gdje sam govorio učitelju pa nedostaje nam to naše zajedništvo igre. Ja sam odlučio preko YouTube kanala njima se snimati da evo, barem nekako ih razveselim. Onako, slao sam im te neke videozapise i onda sam napravio taj YouTube kanal uz minimalne materijalne uvjete koje sam tada imao kad smo to snimali. Ali mislim da su ljudi prepoznali tu neku emociju, naše zajedništvo, neku našu priču i to je u vrlo kratkom vremenu doživjelo veliki onako boom, rekao bi, gledanost. Jako me puno učitelja i škole i kolega, hvala im ovim putem, podijelili su me, preporučili su me, roditelji su me onako isto
dijelili dalje svojim prijateljima i evo, to je bilo dobro. Po povratku u školu, kada je nastava na daljinu završila, samo smo nastavili smo snimati videa u izvannastavnim aktivnostima, na satima tjelesne i zdravstvene kulture, te sam ove godine to sam implementirao izvannastavnu aktivnost koju sam nazvao Mali sportaši, te snimamo razno razne natjecateljske, momčadske, igre za razvoj, koordinacije, koncentracije, motorike. Imamo jako puno ideja. Evo, nekad i ne stignemo mi to sve snimiti. Sad smo dobili malo i bolju opremu. Neku smo dobili donaciju, malo GoPro. Imamo isto tako, smo u nedostatku materijalnih stvari u smislu onako markera, čunjeva, razno raznih pomagala, rekvizita za sve te igre, ali polako, evo, dolazi to na... Da, je li imaš možda onda još neke planove poslije dići to na još višu razinu, iako je ovo isto sad, kao što si sam rekao, naišlo na jako dobar odaziv? Pa da, pa imam. Evo, upravo sam zato htio uložiti malo više u tu bolju produkciju, jer sam do sada to snimao običnim mobitelom, tako u nekom najjednostavnijem uređivaču videozapisa. Ja sam to onako sve sam sklapao, polako se učio, ali evo sad smo dobili GoPro 7, već su puno bolje snimke. I evo, mogu s tobom podijeliti. Ove godine ćemo sada, mislim za mjesec dana, organizirat ćemo prvu Sinjsku alku u Zagrebu. Znači, dječaci osnovne škole Lotrščak, mojih 17 učenika će biti, evo, Kopljanice, Alkari Kopljanice. Čekaj, ali za to moraš biti u Sinju rođen, zar ne? Da, trebaš biti, ali evo, mi ćemo malo improvizirati i donijećemo u Zagreb. Evo, i taj, sad smo u tom projektu, pa ćemo i to sve snimati i tako. Evo, imamo dosta ideja. Ajde, jako dobro. Predaješ, kako si sam rekao, u osnovnoj školi Lotrščak. Lotrščak nije, znamo, državna škola, nego je privatna škola, možemo reći, pa koja se i plaća neki mjesečni iznos. Pa evo, možda najlogičnije pitanje koje si svaki roditelj može postaviti, zašto bi dodatno izdvajao sredstva za jednu osnovnu školu. Šta bih u njoj mogao dobiti, a da drugi ne bih dobio? Da, osnovna škola Trčak je privatna vjerska škola. Zašto se plaća? Pa iz jednostavnog razloga, ugovorom između Svete Stolice i Republike Hrvatske, vjerskim školama, to jest našoj katoličkoj školi, zajamčena su prava da učitelji, da država, da ministarstvo obrazovanja sufinancira plaće učiteljima. Isto tako grad Zagreb nam sufinancira plaće za učitelje produženog boravka. Međutim, sufinancira, ne znam, dio prehrane u produženom boravku. Međutim, što se ne financira, to jest ne sufinancira, je isto tako voda, plaćanje vode, struje, ne znam, prostora gdje se nalazimo, najamnine. Isto tako mi težimo u našoj školi da djeca imaju malo više tih obroka i neku užinu i tako to. To isto dijelom roditelji iz te neke školarine plaćaju. Tako da, ajmo reći, nije ta školarina da bi se nešto zaradilo, nego to je onako čisto da se uspije održavati sustav, da škola može koliko toliko normalno funkcionirati, ako mi i dalje smo, neko bi rekao, privatna škola, pa da smo mi kao onako, ne znam, bogati ili nešto, stvarno smo imamo manjak tih nekih materijalnih uvjeta. Evo, tek sada sređivamo kako treba dvoranu, dobili smo švedske ljestve, dobili smo koševe i tako. Evo, sve to ide iz nekih donacija, isto tako kada treba projektore, klupe, to je sve nama ide iz donacija roditelja, nekih udruga, poduzetnika, ne znam. Znači, nije elitistička škola? Pa nije ni blizu, nije elitistička. Onako, trudimo se, borbaj. Ali jest škola za dječake, što nije toliko uobičajeno, barem ne u Hrvatskoj, da postoji škola, eto, u kojoj se upisuju, znači, samo dječaci. Pa da li postoje neke onda prednosti ili koje su prednosti tog odgoja ako se odgajaju samo dječaci, možemo reći odvojeno djevojčice? Da, tako je. Lotrščak je prva osnovna škola u Hrvatskoj za dječake. Ove godine slavimo 5 godina postojanja, a osnovna škola Ružičnjak je škola za djevojčice. Oni su, mislim, 6 godina, oni su godinu dana stariji od nas. Prednost diferenciranog odgoja, to je nešto u Hrvatskoj novo, međutim škole koje imaju diferencirano obrazovanje i odgoj u nekim evropskim zemljama su onako, imaju jako dugu tradiciju, primjerice Velika Britanija, Španjolska. I ja kad gledam iz svoje perspektive, mogu tu biti malo osoban, dok sam studirao, mi smo
metodike koje smo učili, koje smo prolazili, držali smo ih u mješovitim razredima gdje su bili djevojčice i dječaci. I vi stvarno već prilikom održavanja tih sati, vi ne znam, dođete na sat hrvatskoga, držite li sat likovnoga, ne mogu govoriti, ali generalno, uvijek imate pojedinac, ali generalno su vam najaktivnije na tim satima djevojčice. One se puno bolje već u to vrijeme čitaju, a uzeću prvi razred, puno bolje pišu, puno bolje se izražavaju, ne znam, isto tako likovni, glazbeni. One su tu, dok su dječaci onako malo su rezervirani, dok onda vi dođete na sat matematike, sat tjelesnog, normalno oni su tu dominantni, oni se tu puno bolje izražavaju, nekako su tu na svom području. Meni je žena, ona je čisto učiteljica razredne nastave, ona je radila u osnovnoj školi Ružičnjak, imala je prošle godine prvašice i baš ove godine, onako ne znam, uspoređivamo pisanke i crtanke i pisanke njezinih prvašica i mojih prvaša, pa to je stvarno očigledna razlika u urednosti, u grafomotorici, gdje vi stvarno s dječacima od početka morate na tom području puno više raditi. Dok, na primjer, mi iz matematike, evo sada natjecanja Klokani bez granica, vi pogledate prvih 10 učenika na tim natjecanjima, 9 je muškaraca, 1 djevojčica. Dok uzmete natječaj za likovnu kulturu, neko natjecanje, od prvih 10, 2 su dječaka, 8 je djevojčica. Tako da ta diferenciranost u tom i u obrazovnom dijelu ima smisla. Isto tako u ovom odgojnom aspektu dječaci vam vole onako autoritet, vole kraće, onako, mogu se suditi strože poruke, dok ne možete tako nastupati kod djevojčica. Ipak je to onako, djevojčice su puno hipersenzibilnije i tako, evo. Je li onda tolerirati dječacima da budu, možemo reći, malo nemirni na nastavi nego što bi bilo da su i djevojčice tu kad su sami? Pa, ne znam. Evo, ja što se tiče mog razreda, ja vidim da oni vole neki okvir. I kad ja njih stavim u taj okvir, to ne znači da oni meni moraju se ponašati kao roboti, da onda oni funkcioniraju kao cjelina i kao pojedinci. Međutim, čim oni meni izlaze iz tog nekog okvira, iz tih nekih naših razrednih pravila, dogovora, odmah loše utječu jedan na drugog, u smislu jedan drugog sputavaju nekim stvarima, jedan drugome, ne znam, smetaju, tako dalje. Što se tiče diferenciranosti, samo bih pročitao jedan jako zanimljiv podatak koji sam izvukao sa naših stranica naše škole, gdje imamo upečatljiv primjer državnih škola u Velikoj Britaniji. Na rang listi 400 najboljih britanskih državnih škola u 2014. godini, među prvih 50 škola, čak 31 škola je bila odvojena prema spolu, 20 ženski, 11 muški. S obzirom da u Velikoj Britaniji diferencirane škole imaju udio od samo 2%, to jest jedna takva škola na svakih 50 miješani, među tih prvih 50 trebalo bi proporcionalno biti samo jedna diferencirana, a vidite koliko ih ima, što znači da na rang listi postoji 31 puta više diferenciranih škola nego što bi to bila neka prirodna proporcija. Tako da, opet, ja ću se vratiti, mi ne kažemo ni da smo najbolji i ja mogu reći da mislim da ne postoji najbolja škola. Postoji samo škola koja je najbolja za vaše dijete i za vašu obitelj. Ja se nikad ne bi usudio reći neka je škola najbolja. Ali ono ipak što bih rekao da je, barem ono malo gledajući na web stranici Lotrščaka, ono što sam našao je da je škola njeguje cjeloviti pristup. Cjeloviti pristup, razumijem. To mi se jako sviđa zato što i Papa Franjo uvijek kad piše enciklike, onda uvijek govori o cjelovitoj ekologiji, o cjelovitom pogledu na čovjeka. Pa što bi u tom smislu bio cjeloviti pristup obrazovanju? Što bi on sve obuhvaćao? Pa u aspektu naše škole, kad mislimo na cjeloviti pristup obrazovanju, mislimo na ovaj obrazovni dio, odgojni dio, ali mi nudimo i taj neki duhovni aspekt naše škole. Ja bi se čak usudio reći antropološki aspekt, gdje radimo na razvoju vrlina, na radu na karakteru, izgradnji, ne znam, morala, poštivanja. Jako puno radimo na dostojanstvu osobe, da učenik shvati da je on vrijedan samo zato što je čovjek, što postoji, da on samo zato ima svoje dostojanstvo. Nebitno je što je on negdje je malo bolji ili malo lošiji, ima ove talente, one talente, samo zato što on čovjek, što postoji. To je nešto predivno. Dostojanstvo čovjeka, nitko mu ga ne može uzeti. Evo. Da, spomenuo si vrline, pa svidjelo mi se, našao sam da piše svaki mjesec poseban naglasak se stavlja na specifičnu vrlinu koju se učenici i nastavnici trude živjeti u svakodnevnom životu. Pa evo,
Kako to onda škola stavi naglasak na jednu vrlinu u jednom mjestu? Kako to izgleda? Pa evo, mi u našoj muškoj školi nekako najdraža nam je vrlina urednosti. Sad, ne znam, kroz jedan mjesec bude vrlina urednosti, napravimo neke plakate, ali isto tako kroz sustav mentorstva o kojem ćemo pričati, učitelji mentori sa učenicima kojima su oni mentori, prolaze tu vrlinu, ne znam gdje je nama cilj da dječaci razvijaju vrlinu urednosti unutar škole, ali da se to nastavi doma, da pomognu, ne znam, mami srediti ormar, da paze na svoje stvari, paze urednost svoga pribora, stola, mjesta gdje uče i da to bude prožeto. Ne da u školi pričamo o jednoj stvari, da je doma druga stvar, nego nekako da bude komplementarno, sinergija između roditelja i između škole. I nastojimo kroz te pojedinačne razgovore malo pričati o vrlinama, kroz neke edukativne videozapise. I tako, možda u ovim nižim razredima, ne znam, uzmete prvašća, njemu je možda malo teško pričati u toj sad dimenziji vrlina, ali onako malo pričate o tome, ali dođete i do nekih drugih stvari gdje on vama priča svoje želje, čežnje, talente, probleme u razredu, s kim je dobar, tko mu je prijatelj, tko nije. Tako da meni je to jedan jako dobar alat preko kojeg ja dolazim do jako puno onako bitnih stvari gdje nekako imam učenika jedan na jedan gdje mu se mogu u nekom neformalnijem razgovoru, što smo spominjali za skandinavske zemlje, možemo mu se više približiti, možemo ga čuti bolje i hoditi s njim, evo, njegovim putevima i to je to. Da, znači, već ste implementirali ovu školu za život o kojoj se sad to naveliko govori da će se jednog dana uvesti. Vi ju već na neki način možemo reći onda provodite. Pa jesmo i taj sustav mentorstva zahtijeva, ovo što smo pričali koliko učitelji rade, to stvarno zahtijeva još jedan dodatni angažman, dodatni impuls, jer nerijetko mi ostajemo i nakon nastave pričati s našim učenicima i s roditeljima i evo, stvarno to zahtijeva još jedan dodatan napor, dodatnu edukaciju za rad na sebi, da biste mogli evo njima pomoći, prenijeti, jer nekad bude tu i lijepih stvari, ali bude nekad i ovako malo škakljivih tema, pa evo nekad stvarno trebate možda i pomoć stručne službe, pedagoga, psihologa i tako. Da, to mi se čini jako bitno, jer barem ono u mom obrazovanju ne mogu se požaliti, ali baš je taj dio mentorstva falio. Recimo, ja kad sam završio osnovnu školu, pa nitko sa mnom u školi nije razgovarao koji bi srednju školu mogao upisati, šta misliš, koji su tvoji talenti, nego ono, svi smo došli u jedan trenutak kao, pa ne znam, ovdje ide moj brat, ovdje ide moj prijatelj, pa ide, ili recimo kad sam trebao fakultet upisati, koji fakultet, onako sjediš se o tome razmišljati u četvrtom srednje kad i onako već imaš i državnu maturu i ne stigneš zapravo posvetiti ozbiljno vrijeme razmišljanje onome što će na koncu biti zapravo tvoj poziv. Slažem se. Ja sam imao isti problem kao ti. Uvijek sam znao što želim, da želim biti učitelj razredne nastave, ali onda stvarno u jednom periodu dođem do toga da sam htio 10 različitih fakulteta, ali ti fakulteti su nespojivi. A ovo što smo pričali o sustavu mentorstva, meni je to nekako najbolja podloga kad pričam ono o dvostrukom usmjerenju školstva. Po meni je najvažnija grana da škola pomogne učeniku otkriti njegove talente. A ova druga jako bitna dimenzija je da radimo na njegovim vrlinama, na karakteru. I onda taj spoj toga djetetu razbistri što je za njega, gdje se on vidi. Ja bi još tu pridodao, možda ne znam, ja sam veliki pobornik kad je edukatora, gdje djecom, ne znam, možda u 8. razredu, pa poslije u srednjoj školi, da prođu i te stvari koje su njihove prema Gardneru, ne znam, ove inteligencije, temperamenti, talente, da svoje otkriju, pa da imaju i taj uvid zašto su oni. Evo. Mislim da se jako malo radi na tome, jer vi imate dijete. Ja konkretno kad sam polagao državnu maturu, ja sam prijavio od povijesti, biologije, dodatnih predmeta, tako da zanimala me taj neka i društveno-humanističko usmjerenje, ali ne znam, htio sam možda ono i šumarstvo evo, studirati. Tako tu netko treba pričati s tim djetetom, njega netko treba od malena pratiti. I još mislim da je bitno naglasiti da uspijemo razložiti u djeteta razliku između talenta i sviđanja. Jer vi imate, danas se djeci jako puno stvari sviđa, ali to nema u njemu neku dublju podlogu. Njemu se sad sviđa igrati nogomet, svi njegovi prijatelji igraju nogomet, ali to nema u njemu stvarnog temelja i to se jako brzo raspline. Dok ako vi imate stvarno talent, to je ono neko sjeme koje treba polako zalijevati, to je onaj žir koji može jednog dana postati hrast, ali to je proces, to ne ide preko noći, treba vas neko pratiti, evo, mentorirati, biti vam, mi kažemo mentorstvo,
imaš prijatelja, produženu ruku, tko će te pratiti, tko će te usmjeravati. Evo, jedan od naglaska koji sam vidio je također integracija vjere u sva područja svog života. Da. Sad, kako se to ostvaruje i da li onda možda zbog toga je škola možda zatvorena za one učenike koji nisu vjernici? Ne? Pa ovako, škola nije zatvorena za učenike koji nisu vjernici. Mi u našoj školi visoko cijenimo, čuvamo slobodu. Slobodu da ti jednostavno, ne znam, mi u školi imamo molitveni plan, ali ako ti ne želiš moliti, tebe nitko na to ne može natjerati. Učitelji moraju moliti zbog djece koja poštivati molitveni plan, zbog djece koja su tu upisana, zbog katoličkog odgoja, ali ako netko ne želi, pa Bogu hvala, on će onako iz pristojnosti stati sa strane, dok se to, ne znam, mi imamo taj molitveni plan gdje prije nastave imamo jednu molitvu, moli se anđeo gospodnji, prije ručka imamo molitvu prije početka produženog boravka, ali isto tako imamo svog školskog kapelana koji jednom tjedno s djecom ima onako, ajmo reći, dođe nam za vrijeme sata razrednika, pa nekih možda 10 minuta s njima nešto prokomentira, malo popriča, imaju djeca mogu ići na redovitu ispovijed, imamo mise u školi dva puta tjedno za nastavničko osoblje, tko želi ići, opet normalno, sloboda je, nitko vas na ništa ne tjera, ako želite idete, ako ne želite ne idete. Nama je najbitnije u školi da ste vi profesionalac, u smislu da radite svoj posao profesionalno, a ovo je samo jedna nadogradnja, naravno, za onoga tko želi i ko to osjeća u srcu. Evo, ono što je isto važno, što sam pronašao, uključenost roditelja u odgoj. Sad, kao što sam rekao, da postoji stereotip o učitelju koji radi 5 sati dnevno i to je sve. Postoji taj stereotip o današnjim roditeljima, ne znam koliko je točan, da oni dođu u školu, uglavnom pred kraj polugodišta ili školske godine, i onda dođu kako bi zahtijevali višu ocjenu za svoje dijete. Sad, kako vi postižete tu uključenost roditelja koja, ajmo reći, nije samo periodička, nego vjerujem i na puno češćoj razini? Dobro, evo, vraću se opet na sustav mentorstva. Da pojasnim sustav mentorstva, svaki učitelj je mentor, ne znam, ja pod sobom imam 14 djece, ali ja sam mentor njihovim roditeljima, tako da se ja s djecom se viđam na mjesečnoj bazi dva puta, prolazimo te vrline, pričamo i o lijepim stvarima, o talentima, o odgojno-obrazovnom dijelu, ali isto tako se 3 puta godišnje, ne znam, jedan put u prvom polugodištu, 2 puta u drugom polugodištu, se nalazim i s roditeljima. A po potrebi, ako ima nekih problema ili ako roditelji žele, osjećaju da bi htjeli malo više, možemo se više puta vidjeti, gdje onako u jednom malo dužem razgovoru prolazimo, pričamo o djetetu, pričamo o toj nekoj komplementarnosti odgoja obrazovanja izvan škole, doma i u školi, jer mislim da je danas veliki problem što imamo na jednoj strani kao onako roditelji protiv učitelja. Mi baš želimo to rušiti, te neke utvrde gdje nema jedni protiv drugih, nego mi moramo surađivati jedni s drugima. Pa mi roditeljima nudimo, ne znam, imamo vikend očeva i sinova, gdje na 2-3 dana prije 2 godine smo bili u Gorskom Kotaru, išli smo u dvora Stara Sušca, to je bilo predivno, gdje su bili očevi, sinovi, znači učenici, i mi učitelji gdje smo bili, gdje smo se mogli upoznati u ovom nekom i neformalnom druženju, kroz društvene igre, kroz šetnje u prirodi, pa evo, ja sam znao organizirati, otići na Sljeme sad kad je bio snijeg, nazovem roditelje, idemo na Sljeme, idemo se malo podružiti, nismo se vidjeli dugo i tako, evo. Svi ti alati nam pomažu da su roditelji puno uključeni u rad škole, da roditelji nama šalju neke svoje prijedloge u smislu projekata, možda bi se moglo, ali opet ima ta jedna granica gdje se ipak respektira učitelj, u smislu učitelj ima autonomiju. Učitelju ne može vam se nitko sad vama petljati u posao i govoriti. Evo, meni je jako to drago što ja stvarno u ove 3 godine sa svoje strane i od strane roditelja nikad nisam osjetio da se nekako ulazi na taj moj teren, da se ide protiv moje volje, protiv moje autonomije. Opet, evo. Kako su djeca zadovoljna školom i odgojem? Da li općenito, znamo kad klinci završe osnovu ili srednju školu, onda napišu na majici nešto u smislu, ajde, završila je ova robija napokon, ili što već, nešto u tom smislu da se rimuje. Kako su vaša djeca zadovoljna? Pa mislim da su naša djeca jako zadovoljna. Evo, ja ne znam, možda netko gleda ovu emisiju i reće, ovo što ja pričam, možda sam ja sanjar. Možda stvarno jesam. Možda ću ja za 3, 4, 5 godina se
ajmo reći, umoriti, da će mi sve ovo biti smiješno što sada pričam. Ali ja želim i već sam to par puta svojim roditeljima rekao u razredu, naznačio učenicima, da ja ne želim da budem s nekim od prvog do četvrtog razreda i da nakon toga taj odnos prestane. U smislu, pazite, oni neki provešće više vremena u ove 4 godine s menom u mom razredu nego što će provesti doma. Ta neka djeca su od 7 sati do 5 sati popodne unutar škole. Sad meni je nezamislivo da oni odu u 5. razred i da staje tu naš odnos. Pa upravo ovo što si ti rekao, ja bih htio da oni uvijek se mene sjete kada bude upis za srednju školu, učitelju, idemo na šetnju, na kavu. Što vi mislite zašto sam ja? Ili danas, sutra, kad budu srednja škola, htio bi da ipak imamo, ne znam, jednom mjesečno ili jednom u 3 mjeseca neki onako mini team building, da se malo vidimo, da se podružimo. Evo, ja bih htio to graditi. Sada, hoću li to uspjeti izvesti? Ja se nadam da hoću, da pokažemo da se može jednim drugim putem krenuti i biti nekako bliži toj djeci. Ući, ja kažem, u tu odgojnu utakmicu, igrati na njihovom terenu, približiti im se. Ne opet toliko blizu da vas doživljavaju kao nekog sebi onako, da ste vi dijete kao oni, ali ne ni nekoga onako dalekim kome se ne mogu obratiti. Evo, nekako ja pokušavam, sklizak je teren, ali pokušavam to nekako. Da, to je stvarno visok ideal. Dosta se u Americi čitao sam po portalima da se puno katoličkih škola moralo zatvoriti u ovo vrijeme korona krize. Jednostavno nisu mogli zatvoriti financijsku konstrukciju. Pa evo, možda čisto pitanje, kako je vama s upisima za iduću godinu? Pa mi imamo veliki interes za upise. Mislim da 2 prva razreda ćemo uspjeti. Prošle godine smo, to jest u nastavnu godinu, smo upisali 2 prva razreda. Mislim da ćemo i do godine upisati 2 prva razreda. Tako da mi za sad nemamo tih problema, Bogu hvala. Dosta je upita prema školi. Dosta roditelja pita za školu, pa evo. Je li imate kakve uvjete? Jer da li nekad morate nekom djetetu ili roditelju reći, gledajte, možda nije najbolje da se vaše dijete upiše? Pa u smislu, ako roditelji ne razumiju ovo sve što smo pričali, što znači roditeljska škola, što znači sustav mentorstva, što znači personalizirani pristup, i onda stvarno možemo nakon par razgovora vidjeti da roditelji imaju, ne znam, krivu sliku o školi. Ja sam imao par situacija kad vama roditelj kaže, pa ja sam mislio kako je to katolička škola, da će tu biti malo lakše. Ali dobro, ok, ja pitam u kojem smislu mislite lakše. Ako mislite po pitanju nastavnog plana i programa, mi pratimo nastavni plan i program koji nama raspisalo ministarstvo kao i sve državne škole. I ja čak mislim za sebe da ja onako još onaj jedan dodatni impuls pokušavam izvući svojih učenika, gdje sam ja onako malo sebe smatram i zahtjevnijim učiteljem po tom pitanju o obrazovnom, a jedino sam rekao što vam mi nudimo je taj neki obiteljski duh, što vam mi nudimo da vaše dijete nije neka brojka, nego ćemo mu se pokušati posvetiti kao onako personi, osobi sa svim svojim vrlinama, manama, pitanjima, čežnjama, upitnicima, ne znam, željama, talentima, da izvučemo iz njega najbolje na korist ovoga društva i ne znam, crkve, domovine, kako god želi. Da, to se nekad, čini mi se, može desiti neki osjećaj, evo, platio sam ili platila sam školarinu, pa sad imam neka dodatna očekivanja, to jest za ocjene ili za prolazak djeteta, zato što sam dao nekih novaca. Tako je, pa evo, ako to roditelj ne razumije, onda mu stvarno nije mjesto u toj školi. Ja uvijek govorim roditeljima, znanje je posjed čovjeka. Dok su čovjekove vrline, mudrost, moralnost, to je čovjek sam, njegova veličina, njegovo savršenstvo. I ne znam, ja stvarno cijenim sve druge poslove, ali ja iz svoje perspektive kad gledam odgajati čovjeka, biti mu pomoćnik, to je barem za mene iznad svih drugih poslova. Evo, ja to na taj način gledam. Evo, pred kraj emisije, ipak većina roditelja danas, nažalost, još uvijek u Hrvatskoj, bilo katolici ili ne mogu previše birati, nego upisuju jednostavno svoju djecu u onu najbližu osnovnu školu koja im je najbliža. Ne kažem da je to uopće za mnoge loš odabir, ali evo, možda na kraju možemo dati savjet i za njih. Kako oni u odnosu prema školi, prema djetetu, mogu poboljšati djetetu to iskustvo obrazovanja da bude, evo, bliže onome što ti radiš sa svojim djecom? Pa ne znam, evo, možda kroz ove neke
projekte da se pokušaju uključiti kroz neka školska vijeća, da budu nekako bliže toj školi, da upoznaju iznutra školu. Ne znam, evo možda mi smo sad prijavili djecu na sportske igre mladih, ali jako puno škola je tamo prijavljeno, pa imate opet taj neki trenutak neformalni da kao roditelji, učitelji, nastavnici idu skupa, evo konkretno te sportske igre mladih. Evo, po meni, ja ne vidim boljeg alata nego od ovih stvari, jako puno odlaska u prirodu, planinarenja, izleta, razno raznih projekata gdje svi nekako možemo sudjelovati i dati svoje talente u službu jedan drugome, pa onda školi, evo, cijeloj zajednici. Znači, pojačati možemo reći taj neformalni dio. Pa svakako, ovo što smo pričali, kratko ću samo i o skandinavskim školama, mislim da ovaj koncept s produženim boravkom u školi da je jako dobar, jer vama djeca do 5 sati napišu zadaću i imaju neke izvanškolske aktivnosti. Netko tko voli šah ide na šah, netko tko voli jezike ide na jezike mu se ponude u školi, netko tko voli stolni tenis ide na stolni tenis, i imate dijete u 5 sati najčešće koje dođe doma i ima slobodno vrijeme. Ima vrijeme za biti s roditeljima, ima vrijeme možda za neki svoj hobi, sport, učenje, čitanje, i to je to. Evo, Ivane, hvala ti puno na gostovanju naše emisije. Hvala vama na pozivu i bilo mi jako lijepo. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što ste nas pratili. Ostanite uz program Laudato televizije, pretplatite se na naš YouTube kanal Bitno Neta, i za 2 tjedna je vaš domaćin Anto Mikić. Lijep pozdrav i doviđenja. We'll be right back.